Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Mali božićni sajam ove će godine biti organiziran u Čapljini 15. i 16. prosinca. Tim povodom ugostili smo gospođu Ivanu Buntić-Jovanović. Pa gospođo Buntić-Jovanović, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar vam dan i pozdrav svim vašim slušateljima i hvala vam na pozivu. Pa za početak nam kažite što ste to ove godine pripremili na malom božićnom sajmu za posjetitelje. Kao i dosadašnje godine uvijek ste bili medijski sponzor našega sajma, tako da su vaši slušatelji upoznati da već 5 godina imamo mali božićni sajam u Čapljini. Ove godine će biti, svake godine nastavimo da je bolji i bolje, ove godine će biti evo zaista dobar, najbolji dosad sigurno. Jer ove godine imamo jedno iznenađenje za sve Čapljinice, ali ove ljubitelje klizanja iz okolnih gradova, znači u Čapljini će biti od 14. pa sve do 30.12. klizalište, 150 kvadratnih metara na trgu Hrvatske slobode u Čapljini. To je jedan, evo, novina, iznenađenje i naš veći malo projekat koji radimo skupa uz podršku sa našom općinom, s našim načelnikom Smiljanom Vidićem, tako da evo ove godine smo zaista zadovoljni, to će sajam ponuditi. Pa evo, imate još neku poruku za naše slušatelje ili ih pozvati da dođu na mali božićni sajam? Pa svakako, nama je uvijek drago kada vidimo da je sajam posjećen i kada ljudi dođu vidjeti ono što smo mi za njih pripremili. Ove godine nadam se da će posjećenost biti veća nego inače zbog same ponude i veće ponude sajma. Kao i do sad, šator blagdanski će biti od 250 kvadrata gdje će izlagači, kreativci izlagati svoje rukotvorine koje će se moći kupiti pred blagdansko vrijeme darivanja i kupovine poklona za najbliža. Mislim da je to baš lijepo mjesto za kupiti poklon, budući da se radi o kreativcima i kreativnim stvarima i rukotvorinama koje ne možete kupiti baš u dućanima. Biće i sajamske kućice gdje će biti obilje gastronomske ponude, a iza svih dana trajanja sajma, znači od 15 dana, bit će upriličeno svaku večer određeno druženje. Bilo da se radi o kulturno-umjetničkim društvima, bilo da se radi o nekom glazbenom sastavu koji će uveseljavati široke mase. Biće također određena druženja za djecu u skladu sa klizalištem i tako da bit će svega i pozivamo sve Čapljince, ali i one ljubitelje, kažem, dobre zabave iz okolnih gradova da nas posjeti. Čapljina je uvijek bio dobar domaćin, jedan prekrasan gradić koji slovi kao svijet Hercegovine. Pa evo, ja pozivam sve slušatelje da dođu, da se uvjere da je to zaista tako. Gospođo Buntić-Jovanović, puno vam hvala na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama. Lijep pozdrav. Dragi slušatelji, s nama je danas bila gospođa Ivana Buntić-Jovanović s kojom smo razgovarali o malom božićnom sajmu koji se održava u Čapljini 15. i 16. prosinca. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.